O Ukrajini. Bravo, bravo, bravo. Dakle, sutra imamo predsjedništvo stranke, redovno, mjesečno, kada ćemo do kraja imati stavove. Dakle, za sada ono što vam mogu potvrditi jeste da smo na onom tragu kako smo komunicirali kada je ta točka bila na dnevnom redu zasjedanja Sabora. Kada smo u raspravi rekli da je za nas to daleko nebitna ili jako malo bitna tema u odnosu na goruće probleme u Republici Hrvatskoj, da sukladno tome ne mislimo da ova fama u medijskom prostoru koja se stvorila, a koju potencira prije svega Andrej Plenković zbog Brisela, mislimo da to nije ta važnost i za Hrvatsku i daleko od značaja za Republiku Hrvatsku, koliko bi primjerice volio da vidim recimo ovakvu famu oko toga što nam se 400.000 manje u državi. Recimo to bi bilo otprilike suprotno. Tako da u tim razmjerima apsolutno smo stavili u Domovinskom pokretu da će svaki od naših članova kluba glasati u svojoj savjesti. Ja osobno sam i tada komunicirao i sada također sa kolegom Spajićem i Prkačinom da ćemo biti protiv obuke, zato što smatramo da nepotrebno dovodimo jednu oružanu stranu sukobu na svoj teritoriji, oružane vojnike koji su legitimna meta. Ne želim da bilo tko u Hrvatskoj ima problema zbog toga, ne želim da i ovako uništeno gospodarstvo koje se oslanja na turizam, da sad i taj turizam strada zbog toga, ali jedino još što nam je preostalo u Hrvatskoj je turizam i sigurnost. Apsolutno poštujem stav i drugih kolega u klubu i u Saboru koji su iznijeli drugačije stajalište. Za sada, koliko mi se čini, gospodin Zlatko Hasanbegović je jedini tvrdo za obuku. Ostali naši saborski zastupnici su si opet fair i korektno rekli dajte nam 15 dana dok dođe točka na glasanje da isfiltriramo informacije koje imamo. Znači nismo mi još drugi. Tako da, evo, imat ćemo tu informaciju sutra, čini mi se u 6 da imamo predsjedništvo, u 5 sati imamo predsjedništvo, nakon toga ćemo imati točne informacije ako hoćete baš u ime i prezime tko će se kako izjasniti. Znači nema tu sutra tajne. Sutra poslije ćemo znati poimence kako. Tako. Ali sumnjate već na neko. Nemam razloga sumnjati. Gledajte, nema stvarno presinga. Ja doista mislim i većina ovih što su neodlučni su bili stava puno bliže varijanti da glasaju za. Međutim, kad su čuli argumente koje sam prilikom rasprave iznio, ljudi su se jako zaupitali i zaljuljali. Jer doista nama ovo treba, ovo je jedan rizik. Ja mislim da ljudi nisu svjesni koliki je to rizik za našu zemlju. Zemlju od 3,8 miliona stanovnika, ulaziti u duel između države sa 143 miliona nuklearne sile sa razgranatom špijunskom mrežom i tekako jakom, i s druge strane Ukrajinom koja je napadnuta, kojoj treba pomoći, ali zemlji i dalje sa 43 miliona stanovnika, pa onda potegnu ljudi argumente, ali evo mi smo bili u ratu. Nama u ratu nitko živ nije pomogao. Nama je u ratu mogla pomoći Rusija, Ukrajina i cijeli svijet. Nisu nam dozvolili čak ni da su bili neutralni pa da smo mogli kupiti oružje. Nama je bilo zabranjeno kupovati oružje. Dakle, mi svoju slobodu, svoju državu dugujemo isključivo hrvatskom narodu, hrvatskim građanima, hrvatskim braniteljima i doktoru Franji Tuđmanu. I to je to što se tiče tih obaveza. Ne bih volio da to tako brzo zaboravimo jer premali smo, pre nezaštićeni, pre nerazvijeni i mislim da svaki atom snage i energije trebamo posvetiti razvoju svoje zemlje i dobrobiti svog naroda. Evo da vladim prijedlog o stanju općina Bogdanovca se želi svojiti Vukovaru. Što će to dati? Pa to je nešto što dugo na tome radimo. Konačno je to zahvaljujući kolegi Pavličeku i njihovim uvjetovanju na lokalnoj razini u općini Bogdanovci. Dakle, gdje su suverenisti u koaliciji sa HDZ-om, došlo do raspada te koalicije, ali je prekršeno to obećanje o ujedinjavanju općina. Za nas je to jako bitno situacija iz svih mogućih puteva kada se okreće. Naravno da su tu povijesne okolnosti zbog kojih je nama težnja da općina Bogdanovci se pripoji gradu Vukovaru, ali kad vi pogledate situaciju da unutar općine Bogdanovci čine tri mjesta, Svinjarevci, Petrovci i Bogdanovci, oni međusobno nisu cestom povezani. Znači oni svi komuniciraju međusobno preko Vukovara i jedina prepreka koju imate sad na tom putu je praktično načelnik ili njegova svita koji su interesno, jedini interes osobne naravi imaju za to. Ali
Znači, apsolutno građani su za to i kažem, negdje, čisto evo i za informaciju, da imate ta inicijativa, još bila negdje 2000-ih, nažalost, evo ovdje u Saboru nije prošlo, jedna ruka je falila, nedostajala, ali sa ovim izmjenama, sa ovim padom broja stanovnika i za dobrobit tih sela, te općine i za dobrobit grada Vukovara, mislim da nam se u interesu ne samo funkcionalno spajati, nego na sve moguće načine, jer nas je naprosto premalo i ne mogu ta mjesta opstati kvalitetno i razvijati se i zadržati svoje ljude u tom prostoru bez da smo moćni, da smo zajedno, da smo jači, tako da smo apsolutno za taj prijedlog. Može pitanje vezano za izvještaj koje podnosi ministar Paladina o obnovi nakon potresa, dakle uskoro će biti 2 godine, 12 konstrukcijskih obnova je završeno, kaže on, ali će se ubrzati procedura za građane koji više ne žele čekati državu, nego će tražiti financijsku potporu za samu obnovu. Bilo kakvo pitanje ili pomisao samo vezano za Banovinu, Zagreb, potresom pogođena područja, ne bi trebalo u meni izaziva jedan ogroman osjećaj srama. Dakle, mene je sramota, iako ničim tu nisam odgovoran izravno za ovu neučinkovitost i nezainteresiranost koja je iskazana. Dakle, evo sad smo govorili da se mi toliko bavimo drugim ljudima, drugim državama, a ne sobom i svojim ljudima, da nam ljudi treću zimu trebaju u kontejnerima spavati, da za to vrijeme, po meni je bilo normalno da vlada ima svoje sjedište zbog osjećaja nekakvog empatije na Banovinu, a ne da gledamo ministre po katru kako su navijaju na nogometnim utakmicama. Meni je to osobno, svako ima pravo na svoj stav, meni je to degutantno. Dakle, ja ne vjerujem da bi na tom mjestu vidio i dana godišnjeg, a i itko od ministara, da je obrnuta situacija. Apsolutno mislim da to ti ljudi nisu zaslužili, da ovakva razina neučinkovitosti, pa gledajte to da sad prebacimo na nogometni žargon, pa to nije ni kvalifikacijska skupina, ne bi je prošli za svjetsko prvenstvo. Dakle, to je otprilike tolika nesposobnost da samo o tome zapravo pričati o tome, nek naprave što god je potrebno, samo neka ljudima osiguraju krov na glavu. Utakmica, možemo to prošli? A utakmica za treće mjesto? Pa uvijek smo optimistični, da pače. Ono što trebamo imati, drago mi je da vidim u medijima da je prisutno ogroman uspjeh, samo što smo se plasirali na svjetsko. Doći u polufinale, kapa dolje, nevjerojatno zapravo za državu s ovakvim brojem stanovnika u odnosu na cijeli svijet koji igra nogomet, nešto nevjerojatno. Mislim da mi stariji ćemo se složiti, sjetiti nakon 98. ja sam mislio da je to da nikad više se to neće ponoviti. Ponovila se Rusija, drugo mjesto, sad se ponavlja, dakle u najgore varijanti četvrti na svijetu. Mislim da apsolutno je to nešto što je nevjerojatno iz aspekta brojki, kad dodate emociju, apsolutno neponovljivo. A navijamo za treće mjesto već kad smo sad ostali skraćeni za finale, idemo na tu broncu, a kažem i četvrto mjesto će biti kao kućar, kao znači. Idete vi na doček? Na doček bi mogao doći, nisam o tom promišljao, ali inače mislio sam da ćete me pitati, ali ću gledati, ne gledam, to mi je pre stres, te utakmice ne mogu gledati. Da, baš tako. Ništa ljudi, to. Yeah. Hvala vam.